Od 286 tisuća tona hrane koja se u Hrvatskoj baci na godišnjoj razini, 106 tisuća je jestivo. Kako bi se sve to smanjilo te kontroliralo, Ministarstvo poljoprivrede u ožujku je potpisalo sporazum pod nazivom Zajedno protiv otpada od hrane, a koji uključuje čak 33 dionika u lancu proizvodnje i opskrbe prehrambenim namirnicama. Ovo je jedna od bitnih mjera novog plana sprječavanja i smanjenja nastajanja otpada od hrane u Republici Hrvatskoj, znači za novo šestogodišnje razdoblje kojeg je Vlada Republike Hrvatske usvojila krajem prošle godine, a ujedno to je i jedan dio reformske mjere unapređenje sustava doniranja hrane Nacionalnog plana za oporavak i otpornost Republike Hrvatske. A upravo je u svemu najveći naglasak na doniranju hrane kao bitnom segmentu smanjenja ove vrste otpada. Prioritet ministarstva je unaprijediti i olakšati sustav donacije. Tu svakako moram spomenuti i reformsku mjeru pod nazivom unapređenje sustava doniranja hrane Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, gdje znači kroz koju smo osigurali sredstva ukupne vrijednosti 4,2 milijuna eura i u sklopu koje su potpisani sporazumi za dodjelu bespovratnih sredstava za uspostavu banke hrane i za infrastrukturno opremanje posrednika. Cjelokupni sustav već je pokrenut, formirana je tako i virtualna platforma Ministarstva poljoprivrede e-doniranje. Znači sustav ima jednog znači centralnog upravitelja koji dobiva informaciju od donatora o viškovima hrane i onda se ponudi ta hrana posrednicima, a posrednici znaju koji su im krajnji primatelji i na temelju toga znači algoritma se onda dodjeljuje znači ti viškovi hrane. Unaprijeđen je i zakonodavni okvir, donatori su oslobođeni plaćanja PDV-a, izrađeni su i vodiči doniranja, a rade se i različite radionice te edukacije vezane za rokove trajanja hrane. Hrana koja je označena kao najbolje upotrijebiti do, da je ako je pravilno čuvana, znači prema uputama proizvođača i dalje je sigurna za konzumaciju, znači naravno mora se provjeriti da li je sve u redu kada se ta hrana otvori, ali dozvolili smo doniranje takve hrane jer ona može biti isto tako i u prodaji. Međutim, imamo jednu malu klauzulu tu da znači i posrednici, krajnji primatelji moraju biti upoznati da je istekao rok najbolje upotrijebiti do i onda oni mogu tu hranu primiti, a mogu je i odbiti. Građani hranu mogu donirati samostalno u centre Crvenog križa ili socijalne samoposluge, a mjere ministarstva posebno su usmjerene i na potrošače, jer statistika pokazuje kako 76% otpada nastaje u kućanstvima. Na stranici e-doniranje i nekoliko je video materijala usmjerenih upravo ka građanstvu. Bacit će 588 tona hrane u smeće. Otpad od hrane nastaje zbog kuhanja prevelikih obroka. Gdje smo dali kratko u 30 sekundi praktične savjete kako, na koji način promisliti koliko hranu kupovati, kako je sačuvati da ona ne postane otpad. Tako da evo pozivam sve ovaj vaše znači gledatelje, slušatelje da posjete stranicu jer tu će naći jako puno korisnih savjeta. Posebna kampanja usmjerena je na najmlađe, a na Međunarodni dan osviještenosti o otpadu od hrane 29. rujna već drugu godinu za redom ministarstvo uključuje školarce i vrtićarce. Dijeli se slikovnica prvašićima kako su Dora i Mario spasili hranu. Organiziramo taj dan i izložbu sa srednjim školama. Ove godine smo uključili osnovne škole gdje onda učenici znači, sa svojim doprinosom isto tako i razmišljanjima daju idejna rješenja kako spriječiti i ovaj bacanje hrane. A sve kako bi zajedno doprinijeli poboljšanju cijelog sustava.